Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Evo ga, danas video ćete vidjeti predsjetvenu pripremu tla za sjetvu kukuruza. Upravo smo počeli, obišli smo koji krug, ovdje na tabli gdje smo bacili jučer ureju. I sad polako pripremamo. Evo, drljača rađuje posao ekstra. Evo, možete vidjeti kakva je to, ima vlage. Idealno za sjetvu. A ne bi škodilo ni ova jedna kišaš koju sutra javljaju još. Palo je nekih 15, čak možda i 20 litara, nisam siguran kako di. Evo, tu je, nećemo ništa puno dužiti. Malo poslije idemo, žurba je danas da se ovo uradi. Nekih 30 jutara, ako ne i više danas da uradimo. Spremimo pa posijemo koliko posijemo. Idemo, posnimit ću vam kako napravde sve. I uživajte u ovom videu. Evo ga, sad možete vidjeti kako to izgleda. Vamo ko su prošli drugi put. Evo ga, malo da kažemo. Pred usjev bila je pšenica, pa smo onda ljeto sijali zelenu gnojidbu. 2 oranja je bilo u ljeto i u jesen zaorali zelenu gnojidbu. Zatvaranje zimske brazde, gnojidba sa 15-icom i ureom. I sad evo ga, drugi prohod za samu sjetvu, priprema tla. To evo, tako radimo, to je neka agrotehnika koja se pokazala najbolje, jednostavno. I ta zelena gnojidba, zezlo sam, nisam trebao orati, tu je bilo troška, ali šta je, tu je. Ove godine vjerojatno neću ni orati za zelenu gnojidbu, pošto gorivo znate samo koliko je skupo, bolje štediti. Baciti nasipačem i niknut će i to. A ne da orem pa se muči s pripremanjem, nekako sam pripremio po one prašini. Sad nam je pala kiša pa nas je spasila i jednostavno ne znam šta je bilo i sa pšenicom. Pšenicu smo prihranili drugi put. Dobila je šta je dobila, to je to. Oprskana je od korova. A sad ćemo za kukuruz vidjeti šta će biti, kako će biti proljeće. Sad smo stali da posnijemo. Malo, evo ga, i sunce nam je sada izašlo. Evo kako to izgleda, već sam snimio. Još malo pa njiva je gotova. Za nekih sat vremena i prije će se to i završiti. Pa idemo dalje. Sad ste mogli vidjeti snimak dronom kolegu kako sije. Sa IMT-om 549 i Oltovom PSK 4 reda sjajca. A mi idemo dalje nastaviti pripremati. Inflacija jede vašu ušteđevinu. Kako ju sačuvati? Uložite u zlato prostogodišnje. Najpovoljnije investicijsko zlato. Samo vaš novac. Sunca malo, oblak kakav tiče, hvatamo maksimalno od 20, čini mi se, Vinkovci, Vukovar, Osijek, Slavonski Brod, ovdje smo na 19, će blizu maksimalno. Vode. Narodni i medija servis. Evo ga, ide to jako dobro. Ja sam Dina Leško, dobar vam dan. Ali moramo pun gas, nažalost, rekao sam već znate. Presporo je ako ne idem, ali nema izbora, brzina, prva brza i dedi. Tak je najbolje. Ona će se moći koristiti u zdravstvenom sustavu i sustavu socijalne. Had a feeling we had something. Could have seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here, waiting for you with open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up by 7. You'll be saying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking more about you and me. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow. 'Cause you're in my head. You are, 'cause you're in my head. 'Cause you're in my what you think? What you think?
I can play the game, but I'm falling again. No, don't hold back, take it far. Promise you the same, let the pleasure begin. How about you coming closer, we can do my place. Maybe we can try meeting up by 7. You'll be saying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking more about you and me. I don't wanna let you go, I don't wanna let you go. Tell me what you want to know, run your fingers down me slow. Cause you're in my head. You are, cause you're in my head. Cause you're in my, I don't wanna let you go, I don't wanna let you go. Tell me what you want to know, run your fingers down me slow. Cause you're in my head. You are, cause you're in my head. Cause you're in my head. What you think? What you think? Cause you're in my head. What you think? What you think? Cause you're in my head. I don't wanna let you go, I don't wanna let you go. Tell me what you want to know, your fingers on me slow. Cause you're in my head. You are, cause you're in my head. Cause you're in my.
Evo ga, započeli smo i drugu njivu danas. Letimo da uradimo. Imamo ovu njivu 7 jutara i još jedno isto tako 6 do nekih 7 jutara. Prilike, to dvoje ćemo danas, znači napravili smo tablu 18 i još će ovdje biti 13-14 jutara. Dosta ćemo i toga danas premiti, sve za kukuruze. Sijat nažalost nećemo danas, ali vjerojatno ćemo sutra prije te kiše nešto bar da posijemo. Javljaju neku kišu, ali sve je to slabo, do 5 litara, evo vidite, praši se. Palo je bilo, rekao sam, 15 litara. Ali zemlja je bila suha i ona je to upila, tako da vlaga već polako nestaje. Ali bit će dovoljna za sjetvu. Pada treća i zadnja njiva za danas. Uradili smo do sad 2 njive. Ide jako dobro, samo što sad sunce udara. Pa je teško malo, evo možete vidjeti sami. Ne vidi se skoro dokle ideš, kuda ne. Već mi se polako i ne da više, ali mora se. Praši već dosta. Bilo bi dobro kad bi palo još kiša, ali sumnjam da će pasti. Ako padne 5 litara, to će biti super. I evo ga, završavamo. Ovo je sada pepeo i pijesak. Ovo je sada idealno za sjetvu. Usitnjeno je da sitnije ne može biti. Znači to je bio strnjak. Ovo je drugi prokos samo zbog gnojiva. Ko ima diskosnu sijačicu, ja nemam potrebe 2 prohoda, troši gorivo. Jedino je baš ono kad je jaka pokorica, ali evo možda se zatrpati u rail. I sad je to super. Ne znamo kad ćemo sijati. Vjerovatno sutra krenuti, pa onda sljedeći tjedan nastaviti. I vidjet ćemo kako će biti i kako će vrijeme poslužiti. I kišovito vrijeme, a najviše dnevno 15 do 18 stupnjeva po cijeloj zemlji uz zahlađenje pred kraj dana. Na A2 Zagreb-Macelj između čvorova Jankomir i Zaprešić u smjeru Zaprešića kolona vozila duga. Evo ga, to je bilo to sve za ovaj video. Pa ako vam se svidio, opalite like. Mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Pozdrav!